Želim vam ispričati svoju životnu priču. Bio bih lud kad bih očekivao oprost za svoja zlodjela, ali lud nisam. Upoznao sam svoju ženu vrlo rano u mom životu. Njezina ljubav sa kućnim ljubimcima bila je neizbježna. Svaki dan sam po kući viđao ribice, ptice i crnu mačku po imenu Pluto. Tijekom godina moja se osobnost počela mijenjati, a ja sam se prepuštao alkoholu. Tražio sam lijek u alkoholu. Svaki problem sam prikrivao dugonoćnim opijanjem. Jednog dana, dok sam točio novu čašu alkohola, žena me pokušala odmahnuti od spasitelja u obliku boce, te sam joj morao dokazati kako je moj jedini lijek alkohol. Spomislio da će se mačka okrenuti protiv mene. Kaznio sam ju, izvadio sam joj oko. Napustio sam dom i krenuo prema stablu nedaleko od kuće. Pripremio sam omču. Te noći probudio me osjet dima. Gledao sam veliki požar unutar svog doma, gledao sam kako mi vlastita kuća gori do temelja. Nakon što se vatra ugasila, narod se okupio oko zida kojeg vatra nije ni taknula. Približio sam se i ugledao obris mačke saužito oko vrata na zidu. I dalje sam tražio utjehu i nisam razlikovao stvarnost od mašte. Ugledao sam crnu mačku koja me znatno podsjećala na Plutona. Kako sam se još više približavao mački, primijetio sam kako ima bijele dlake koje znatno podsjećaju na omču na vratu. Moja savjest je postala opterećena prošlošću. Osjećam sam se kao da ću poludjeti. Ja sam promijenio sudbinu mačke, a ona je promijenila moj život. Otkrite detalje ove jezive fantastične priče i pročitajte djelo Edgar Allan Poe, Crni mačak.